Assalamu alaikum, dragi učenici i učenice islamskog vjeronauka 4. razreda osnovne škole. Dobrodošli u video lekciju Hej Mubarek Ramazan. Ja sam vjeroučitelj Omer Omanović i nadam se da ćete uživati u ovoj video lekciji. Budete pozorno pratili ovu video lekciju, moći ćete objasniti i prepoznati, draga djeco, važnost mjeseca Ramazana. Moći ćete prepoznati i objasniti pojmove iz ilahije Hej Mubarek Ramazan i interpretirati ilahiju Hej Mubarek Ramazan. A za realizaciju ovog sata molim vas da pripremite bilježnicu za vjeronauk, udžbenik i pribor za pisanje, te da prema potrebi zaustavite ovu snimku. Prije nego što krenemo ka samoj ilahi Hej Mubarek Ramazan, želimo se s nekoliko rečenica osvrnuti o važnosti i značaju Mubarek, blagoslovljenog mjeseca Ramazana. Draga djeco, mjesec Ramazan je Mubarek, odabrani poseban mjesec. To je mjesec posta i Allahove dželešanuhu milosti. U mjesecu Ramazanu je počela objava Kur'ana. Tako je mjesec Ramazan, dragi gost, u svim muslimanskim kućama. Ponovit ćemo također da onaj koji posti, to jest postač, ima dvije radosti. Kada se iftari, raduje se svome iftaru, a kada se, ako Boga, susretne sa Allahom dželešanuhu, obradovat će se svome postu, to jest nagradi kod Allaha dželešanuhu za njegov post. Post, sustezanje od jela i pića i svih ostalih uživanja. Nakon takve jedne žrtve, mi vjernici očekujemo, draga djeco, nagradu kod Allaha dželešanu. Muslimanima je u Kur'anu ramazanski post propisan kao treći islamski šart. Svaki punoljetan, tjelesno i duševno zdrav i slobodan musliman i muslimanka dužni su postiti u mjesecu Ramazanu. Također da ponovimo same termine vezane za mjesec Ramazan, to je sehur. Sehur je, draga djeco, kao što smo to govorili u prijašnjim lekcijama, sehur je vrijeme kada jedemo prije zore i time započinjemo post. Imsak je posljednji trenutak kada se treba zapostiti netom pred zoru. I iftar. Iftar je vrijeme kada se prekida post, odmah po zalasku sunca. Mi ćemo danas, ako bude video lekciji ovoj, govoriti o ilahiji, to jest duhovnoj pjesmi, izvedbi, koja glasi Hej Mubarek Ramazan. Danas ćemo govoriti o toj ilahiji, koja ima 4 strofe, i na taj način uvidjeti o važnosti Mubarek, to jest blagoslovljenog mjeseca, mjeseca Ramazana. Pa krenimo. Draga djeco, proučit ćemo ilahiju u kojoj se govori o mjesecu Ramazanu. Uvjeren sam da ste i vi čuli tu ilahiju. Pa hajdmo zajedno da proučimo ilahiju Hej Mubarek Ramazan. Tvojim sjajem obasjan, cijeli svemir razdragan, ko ružičnjak nasmijan, Hej Mubarek Ramazan. Među 12 mjeseci kao sunce sijaš ti, Kur'an sađe u tebi, Hej Mubarek Ramazan.
Prva trećina rahmet, a druga je magfiret, treća sami selamet. Ej mubarek Ramazan. Kur'an uče hafizi, vas kazuju vaizi, to su tvoji slavuji. Ej mubarek Ramazan. Nakon što smo proučili Ilahiju Hej Mubarek Ramazan, draga djeco, želimo pojasniti nepoznate pojmove iz teksta Ilahije Hej Mubarek Ramazan. Mubarek znači blagoslovljen. Rahmet znači milost. Selamet znači mir, to jest oslobađanje od džehennemske vatre. Magfiret, oprost. Hafiz je osoba koja zna na pamet cijeli Kur'an. I zadnja riječ jeste vaz, što znači vjersko predavanje. Zamolio bih vas, djeco, da zaustavite ovaj video i da prepišete u svoje bilježnice pojmove, nove pojmove iz Ilahije Hej Mubarek Ramazan. Nakon što prepišete, pustite dalje video kako bismo mogli ići s video lekcijom dalje. Pa zaustavite video. Nakon što ste prepisali svoje bilježnice, termine, to jest pojmove iz Ilahije Hej Mubarek Ramazan i njihovo značenje, sada ćemo, draga djeco, ponoviti kroz jednu igru same te termine. Ovdje ispred sebe, vi kao što vidite, imamo smjerku. S desne strane imate napisane pojmove Ramazan, Mubarek, Rahmet, Selamet, Magfiret, Hafiz, Vaz. Ovdje ispred sebe imate tablicu u kojoj imaju pomješana slova. Vodoravno, okomito i ukoso. Trebate pronaći termine koji su sa desne strane, prepisati svoje bilježnice ovako tablicu, 10 puta 10 tablicu, prepisati ova slova i onda pronaći pojmove iz Ilahije Hej Mubarek Ramazan. I ovdje u rješenju donosimo rješenje zadatka ponavljanje, gdje imate u bojama napisane termine pojmove iz Ilahije. A za domaću zadaću, u svoje bilježnice, djeco, nacrtajte svoju obitelj za vrijeme iftara. Nacrtajte u svoje bilježnice i obojite svoj crtež. Draga djeco, nadam se da ste uživali u ovoj video lekciji Hej Mubarek Ramazan. Do nekog skorog viđenja. Selamim vas. Esselamu alejkum.